imamo rast koji je najveći u proteklih 40 godina. Može li se to preliti na europska gospodarstva, pa tako posljedično i na Hrvatsko? Pa može, i ono što se u konačnici događa, ova inflacija koju vidimo u Hrvatskoj iz mjeseca u mjesec, najvećim dijelom, gotovo u potpunosti je uvezena, nazovimo tako, dakle sirovine, prekidi opskrbnim lancima, pojedini energenti i slično, sve to doprinijelo izravno i posredno da također na ubrzanje inflacije. Kroz par dana ćemo vidjeti inflaciju, odnosno podatak Državnog zavoda za statistiku za mjesec studeni. Mi u Vladi, u Ministarstvu financija očekujemo da će taj trend nastavka ubrzanja inflacije se nažalost nastaviti. Hrvatska još uvijek u ovom trenutku je u smislu svega onoga što se dogodilo do sada u prvih 10 mjeseci dalje ispod prosjeka Europske unije, pa onda temeljem toga i ovaj moja prethodna rečenica. Vidimo da u nekim zemljama u objavljenim podacima za 11. mjesec je upravo došlo do tog nastavka ubrzanja same inflacije. Međutim, europska razina inflacije je još uvijek značajno niža od onoga što se događa s druge strane Atlantskog oceana u Sjedinjenim Američkim Državama. Međutim, isto tako i kada gledate europsku razinu, ima tu dosta razlika. Ponovit ću još jedan put, Hrvatska je tih nekih 0,2% boda i dalje ispod prosjeka. Međutim, postoje neke zemlje koje i dalje imaju dosta nisku razinu inflacije, poput Grčke, Cipra, Portugala. Nama je to važno iz perspektive testiranja mastriškog kriterija. Iako to sam puno puta rekao, pa da ne ostane sada ovdje nedorečeno, inflaciju prije svega i samo isključivo, odnosno prije svega i isključivo gledamo iz prizme standarda hrvatskih građana. Ali naravno, sada obzirom na naš put prema eurozoni i taj segment u smislu testiranja samog kriterija također promatramo. Jer postoji naravno i europske zemlje u kojima je stopa inflacije i puno viša nego ovo što mi vidimo u Hrvatskoj proteklih nekoliko mjeseci. Naša procjena za cijelu godinu je znana, dakle mi smo i ovu iduću godinu projicirali negdje za okruženje oko 2,5%, jer to je ono što građanima uvijek moramo reći, dakle to je ona statistička i metodološka brojka koju objavi Državni zavod za statistiku, koja je u potpunosti u skladu sa europskim pravilima i usporediva sa drugim zemljama. Naravno, percepcijski mi gledamo kroz prizmu kretanja pojedinog artikla, bilo proizvoda, bilo usluge. Očekivanja jesu da će tijekom iduće godine doći do određenog ublažavanja ovih inflatornih pritisaka. Međutim, kao i brojne druge stvari, mi ne bi smjeli, ni to kao vlada, niti ne radimo, samo sjediti, da tako kažemo, skriženih ruku i čekati taj razvoj događaja. Međutim, činjenica je da ovdje ove godine imamo dosta jaki bazni efekt, obzirom da su cijene upravo tih energenata prošle godine bile jako, jako niske. Današnja razina cijena nafte, recimo, na međunarodnim tržištima, usporedbi sa, recimo, prošlogodišnjim, kada je pala ispod 30 dolara, i značajno više.